this damn good. Cause baby, I feel real good, and I wish y'all would. It's gotta be against the law to look this damn good. Everybody watch out. Watch out now. I'm ready for a good time. Jedan od najboljih partija ove godine priredili su Vivian i Damir Jurković. Od 2022. odlučili su se oprostiti blještavo i spektakularno, baš onako kako bi to učinio veliki Gatsby, a sve u društvu prijatelja, kolega i partnera. Trebamo se svi zabaviti, zaboraviti na probleme iza sebe i idemo u novu godinu sa novim entuzijazmom, a onda ćemo plakat opet na kraju godine, ali večeras ćemo sve zaboraviti. Kako bi ocijenili ovu godinu i za vas poslovno? Pa za nas poslovno dobro, pardon. Ne, želim samo reći, su dobre prijatelje i dobre djelatnike. Godina je bila fantastična i neka bude takvi još to, da su živi i zdravi. Work hard, play hard. A neka očekivanja od sljedeće? Pa da bude bolje, uvijek može bolje. U opatijskom molu s Vivian i Damirom slavilo se u velikom stilu, uz pjesmu, plesi, puno dobre zabave, uz goste koji nisu propustili priliku dodati malo Gatsbyjevog glamura i svojim outfitima. Fantastično, podsjeća me na partije iz 80-ih, voljeli smo se svi maskirati i konačno sam to ponovo doživjela. Večeras je stvarno prekrasno. Prekrasno je Gatsby party. Meni je fakat žao da nisam upoznala velikog Gatsbya i da smo se promašili u vremenu, ali tu su Damir i Viv, znači crni i bijeli Gatsby. Ja se provodim fantastično. To su naši veliki prijatelji, mene i moga supruga. Čak smo evo i ovo ljeto bili skupa na moru, na godišnjem. Moram priznati da je zadovoljstvo biti prijatelj od Vivian i od Damira. Oni su toliko divni ljudi. A te koda, naravno, poslovni suradnici, s obzirom da sam ja izašla lice za Vivian Estetik. A ovo ovdje uređenje, inače radi gospođa koja meni radi sve moje rođendane, moje partije, moje mare, make it special. Tako da posebno je hvala što se toliko potrudila večeras. Super mi je, naručila sam kosti, morala sam biti onako skroz pristupačnom ambijentu zapravo i glamurozno je, lijepo je, drugačije i na ono što me najviše veseli su ovi lijepi ljudi koji su prisutni na eventu. Ta njihova energija, ta njihova ljubav, ljubav prema svima nama koji su nas ugostili večeras je nešto što je rijetko danas za vidjeti zapravo. Ono što bi im poručila da ostanu uvijek ovakvi, srdačni, veseli, topli, da se ovoliko vole koliko se vole. Fenomenalno, partija je stvarno više od očekivanja, a znao sam da će biti jako dobro. Jako lijepo, ovo je moje vrijeme, voljela bih da sam živjela u to vrijeme. Svima su nam uzor, nek se vole kao i do sada i jako ih je lijepo vidjeti kako su sretni, kako se nadopunjavaju, kako si pašnju, kako se poštuju i vole. I večer je sva bila u znaku ljubavi, jednih prema drugima, poslu, kolegama, prijateljima i naravno velike ljubavi prema svemu što je lijepo, prema dobroj zabavi.